Posjete domovima za starije i nemoćne osobe uskoro bi mogle na području županije biti zabranjene. Jedna je ovo tema na današnjem radnom sastanku i preskonferenciji Županijskog stožera civilne zaštite. Želimo zapravo minimizirati i isključiti mogućnost da se, ne daj Bože, virus zavuče u takve, dakle, i zdravstvene i socijalne ustanove, pa ćemo evo danas tijekom dana zatražiti mišljenje Nacionalnog stožera i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Rezultat je to lošeg epidemiološkog stanja u susjednim županijama, posebno Osječko-baranjskoj, ali i u nama susjednoj Bosni i Hercegovini. Karantenski smještaj u županiji su demobilizirani, no traži se rješenje gdje smjestiti posjetitelje ili turista kojem se potvrdi korona. Mi smo danas donijeli zaključak da ćemo tijekom dana sa nekoliko potencijalnih lokacija obaviti, dakle, kontakte i razgovore i to definirati kako bi naš zdravstveni sustav, odnosno i Zavod za javno zdravstvo, znao gdje takvu osobu uputiti, gdje je smjestiti. Najavljeni je povratak još 5 radnika Đuro Đaković montaže iz Švedske. Još ćemo se upravom razraditi točan mehanizam i protokol njihovog povratka, ali otprilike po istom modelu kako smo to imali i ranije. Oni se vraćaju, odnosno kreću iz Švedske u nedjelju 28. lipnja ujutro i u Hrvatskoj su na graničnom prijelazu Macelj u ponedjeljak 29.6. ujutro. Nakon jednog potvrđenog zaraženog u Zagrebu prošli vikend, a koji ima prebivalište u našoj županiji, novih slučajeva zaraze nema. No epidemiološke službe primijetile su određeni trend, porast broja kontakata s pozitivnim osobama. Osobe koje su kontakti su u samoizolaciji, one su neke od njih i testirane, za sada su negativne, čekamo nalaze. Ti kontakti su ostvareni bilo u nama susjednoj Osječko-baranjskoj županiji, bilo u Zagrebu, bilo u Bosni i Hercegovini, a bio je jedan kontakt i sa osobom koja je došla iz Srbije. U Brodskoj bolnici na liječenju je trenutno jedna osoba s dijagnozom COVID-19. Koja je, dakle, u jednoj dužoj fazi oporavka i u COVID zgradi imamo još 3 pacijenta koja su hospitalizirana do povratka u domove i na kućno liječenje. Tako da zadržavamo tu jednu nivo opreza i uzbunjenosti u kojoj možemo promptno odreagirati. U bolnici su još 20. lipnja donijeli pojačane mjere zaštite u suzbijanju zaraze, a mole građane da se u bolnicu, kao i u posjete, dolazi samo u hitnim slučajima. Do sada je na području županije izrečeno 6400 mjera samoizolacije. Trenutno na današnji dan se nalazi 19 osoba još uvijek u samoizolaciji. Mi njih normalno svakodnevno nadziremo, pa smo tako do sada izvršili 1714 mjera, odnosno provjera tih mjera samoizolacije, da li se one poštuju ili ne. Znači, sveukupno izvršen broj sa dojavama građana je 1895. Iz županijskog stožera posebno apeliraju na organizatore većih okupljanja, za koje smo proteklih dana bili svjedoci da ukoliko se mjere ne poštivaju, mogu izazvati velike probleme u širenju epidemije. Svjedoci smo kako putem medija, tako i osobno, svi vidimo da to gotovo nitko ne poštuje, da se sva ta javna i društvena okupljanja odvijaju kao da COVID-a nema i kao da tih preporuka nema. I za kraj podsjetnik, na snazi su i dalje preventivne mjere, posebno socijalna distanca, jer u situaciji epidemije poput korone sve kreće od pojedinca.